Franšiza je dio štete koju plaća osiguranik, a ostatak plaća osiguravatelj. Bonus malus je sustav nagrađivanja ili kažnjavanja, ukoliko osiguranik skrivi puno nesreća, onda je u malusu, to je polica mu je skuplja, a ukoliko ne prijavljuje štete, bonus mu raste i polica mu je jeftinija. Auto osiguranje se ne može prenijeti na novog vlasnika auta, ali taj vlasnik auta može koristiti tu policu, odnosno s njom može nastaviti voziti vozilo dok ta polica osiguranja ne istekne. S time da se pri tome ne prenose pokrića koje je vlasnik prijašnji imao na polici, nego polica isključivo služi za slučaj da taj novi vlasnik skrivi nekakvu štetu i da druga strana mora se naplatiti od nekog. Regres osiguranje je kada osiguravatelj nakon isplate štete traži od osiguranika povrat novca jer je, na primjer, vozio pod utjecajem alkohola ili bez vozačke dozvole. Sad ću te pobijediti zato što povećani rizik u auto osiguranju Povećani rizik u auto osiguranju je kada se okolnosti promijene. Na primjer, vozilo se počne voziti kao taksi vozilo. I to morate obavijestiti osiguravatelja jer onda se premija razlikuje. Jedi moju prašinu.